kad se puhne prvi put urok, Allah subhanahu wa ta'ala, kao što je došlo u sahihu, tih 40 vremenskih perioda će spustiti kišu života, vodu života, gustu kišu poput muške sperme koja će topit svo to vrijeme zemlju i u kojoj će ili u kojoj će ili iz koje će niknut insan kao što niče vire. I tako je opisano nekim hadisima. Poznato je da insan trohne cijeli i da duša boravi u zagrobnom životu. Kaže se u kaburu. Iako imaju predaje da biva u džennetu. Pa se ulema razilazi da li su duše vjernika u džennetu, a tijela u kaburu, a imaju vezu, osjećaju. Ili je to povremeno odlazak u džennet i vraćanje u kabur. Ili su u kaburu, a dolazi im samo iz dženneta i imaju dokaz za vjerovjesnike i za šehide da zaista ulaze u džennet dušama, a ne tijelima. Sad da li stalno boravi ili ne, sve je moguće, tako da se ne smije ništa kategorično tvrditi, u smislu ovo jest, ono nije. Ali kaže se zagubni život kaburski zato što nije to pravi život, na odnos 50-50 duše i tijela biva tek kad se duša vrati u tijelo i tad će prvi put ljudi ući u džennet, prvi koji će pokusati Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, zatim ostali. Dok ovo, ako duša ulazi i ako boravi, to nije stvarni ulazak i stvarni boravak, za šehide se kaže da boravi u tijelu ima ptica, a to već je ograničen život i nije isti kao onaj koji ga ne priželjkuje i koji će im Allah dati da vječno uživaju.